Jučerašnjom utakmicom između Brazila i Srbije završilo je kompletno prvo kolo na ovom svjetskom prvenstvu. Sada ću vam ukratko probati donijeti što se to događalo kroz ovaj tjedan na svjetskom prvenstvu u Kataru. Dobrodošli na moj YouTube kanal i idemo vidjeti kako su utakmice završile. Zanimljivo je to da je čak 5 utakmica završilo neriješenim rezultatom, znači remijem. Jedna od tih utakmica je utakmica između Hrvatske i Maroka koja je završila sa 0-0 i taj baš rezultat 0-0 je najčešći rezultat u ovom prvom kolu, još 3 utakmice su bile sa tim rezultatom. Hrvatska je odigrala jednu ofanzivno mlaku utakmicu, defanzivno dosta odgovornu utakmicu, ali mi očekivamo više od naše reprezentacije, tako da vidjet ćemo što će biti protiv Kanade. Ostale utakmice koje su završile rezultatom 0-0 su Poljska i Meksiko. Na toj utakmici smo mogli vidjeti obranjeni 11-terac Lewandowskome od strane meksičkog golmana Ochoe. Vidjeli smo još 2 utakmice, to su Danska i Tunis i Urugvaj i Južna Koreja. Te 2 utakmice su po mome mišljenju bile i najdosadnije na ovom prvenstvu. I imamo još jednu utakmicu koja je završila rezultatom 1-1. To su Sjedinjene Američke Države protiv Velsa, gdje smo mogli vidjeti kako su Amerikanci u prvom poluvremenu dominirali, dok je Vels u drugom poluvremenu bio puno bolji i konkretniji. Sad ću navesti 5 utakmica koje su minimalnom pobjedom završile. Počet ću prvo sa 2 iznenađenja u ovom prvom kolu. Najveće iznenađenje dakako je Saudijska Arabija protiv Argentine. Argentinci su završili poluvrijeme sa golom prednosti, ali Saudijci su preokrenuli početkom drugog poluvremena. Drugi gol od Saudijske Arabije postigao je Salim Al-Davsari i taj gol bi ja rekao da je bio 3. najljepši gol u ovom prvom kolu. Definitivno je bila najoriginalnija proslava gola od njega kad je napravio salto. Nakon njih naveo bi ovu utakmicu između Japana i Njemačke, gdje su Njemci dominirali prvih nekakvih 70 minuta. Trebali su imati nekoliko golova prednosti, ali u ovoj utakmici se ispostavilo ono staro pravilo nogometno: kada ne zabiješ gol, primiš ga. Japanci su dali 2 gola i tako su zakomplicirali budući razvoj događaja u toj skupini i Njemcima će biti vrlo teško sada proći skupinu ukoliko Japan dobije Kostariku. Ostale minimalne pobjede u našoj grupi smo mogli vidjeti i Belgiju protiv Kanade, gdje je utakmica završila 1-0. Tada smo mogli vidjeti obranjeni 11-terac Kanadi i 2 nedosuđena 11-terca za Kanadu. Na kraju je Belgija to sretno dobila. Mi ćemo trebati odigrati jednu opreznu i strpljivu utakmicu protiv Kanade, jer se Kanada pokazala jakom atletskom i direktnom ekipom. Vidjet ćemo što će biti u idućem kolu u kojoj igraju Hrvatska i Kanada. Zatim bi naveo Švicarsku i Kamerun, gdje je isto rezultat bio 1-0 i nažalost po Kamerun njihov igrač Embolo, koji je rođen u Kamerunu i naturaliziran je Švicarac, je postigao gol za Švicarsku. Zatim imamo utakmicu između Portugala i Gane, gdje je završila utakmica sa 3-2 za Portugal, gdje smo vidjeli nekakve sudačke kompenzacije i gdje smo mogli vidjeti pomalo nespretnu reakciju od portugalskog golmana Dioga Koste na kraju utakmice, gdje je zamalo pri jednom ispucavanju primio gol. Sad ću krenuti nabrojati konkretnije pobjede, odnosno pobjede favorita. Prva utakmica koju bi tu naveo je definitivno utakmica između Španjolske i Kostarike. To je najveća pobjeda Španjolaca u povijesti svjetskih prvenstava od 7-0. I tu smo vidjeli potpunu dominaciju Španjolaca nad Kostarikom, gdje su Španjolci imali 81,3% posjeda i imali su točnih dodavanja 976
naspram 165 točna dodavanja od Kostarike. Apsolutna dominacija. Peti gol Španjolaca bi ja stavio kao drugi najljepši gol ovoga kola. Tada je Gavi na asistenciju Morate lijepo sa vanjskom nogom pogodio stativu i stativu se odbila u gol. Jako lijep pogodak za mladog španjolskog reprezentativca. Druga utakmica koja je dobivena od strane favorizirane reprezentacije je utakmica između Engleske i Irana, gdje su Englezi dobili 6-2. Iranci su dali drugi pogodak u sudačkoj nadoknadi, tako da je definitivno pobjeda bila jako impresivna. I imamo još jednu utakmicu između Francuske i Australije, gdje su Francuzi preokrenuli rezultat od 1-0 koja je bila za Australiju na 4-1 i izdominirali su tu definitivno utakmicu. I na kraju imamo još tri utakmice koje su završile sa drugim najčešćim rezultatom, to je 2-0. Prva utakmica otvaranja svjetskog prvenstva između domaćina Katara i Ekvadora je završila sa 0-2. Ekvador je tu ponio čistu pobjedu, a Katar se pokazao kao jedna reprezentacija koja najvjerojatnije ne bi bila na svjetskom prvenstvu da nisu domaćini. Ono, pokazali su se poput onog nekakvog dječaka iz djetinjstva koji je igrao nogomet sa ekipom samo zbog toga što je imao loptu. Eto, nažalost. Druga utakmica koja je završila sa rezultatom 2-0 je utakmica između Nizozemske i Senegala, gdje je Senegal jako dobro igrao, ali nažalost sa dva pogoda u kasnijoj fazi utakmice je izgubio utakmicu. I zadnja utakmica koja se odigrala u ovom kolu, koja je završila sa rezultatom 2-0, je utakmica između Brazila i Srbije. Srbi su se dobro držali prvom poluvremenu, dok su Brazilci na svoju snagu, individualnu klasu i sve ostalo izdominirali to drugo poluvrijeme i dobili su 2-0 sa dva gola Richa Ilsona. Drugi gol je bio jako impresivan na nabačaj od Viniciusa Juniora sa vanjskom nogom. Jako lijepe, ajmo reći, poluškarice je zabio Richa Ilson i smatram da je ovo gol koji je definitivno najljepši gol prvog kola. Najvjerojatnije će biti jedan od kandidata najljepšeg pogotka na ovom svjetskom prvenstvu i sigurno će biti jedan od kandidata za FIFA-inu Puškaš nagradu za najljepši pogodak godine. Jako onako brazilskim stilom dane te škarice, jako impresivan gol. Da ukratko samo rezimiramo, u prvom kolu daleko najviše smo vidjeli od Španjolaca, Engleza, Francuza i po meni Brazilaca, pogotovo u tom drugom poluvremenu. Razočarali su nas, pogotovo sa rezultatom, Argentina i Njemačka. Oni su sami sebi sad zakomplicirali prolazak skupine, ali vidjet ćemo što će biti. Po mome mišljenju, dužni su ostali na ovom prvenstvu definitivno mi Hrvati, trebali bi igrati puno ofanzivnije i malo više rizika dati u igri. Danci također nešto slično kao mi, isto bi trebali možda više ofanzivnije probati otvoriti se i sve ostalo. I po mome mišljenju Belgija je isto ostala dužna, iako je dobila Kanadu sa 1-0, ali po meni Kanada je odigrala tu jako dobru utakmicu i smatram da bi Belgija trebala puno bolje pokazati nego što je pokazala na toj utakmici. Evo, za kraj ja bih htio da vi isto prokomentirate, ako imate nekako svoje mišljenje, slobodno stavite dolje u komentarima i do idućih puta želim da budete zdravi i veseli. Pozdrav, bok!